Nakon što joj je muž umro uz posljednji Vaskrs, Slobodanka Demonjić je sa 150 maraka jednokratne godišnje pomoći ostala da živi sa troje maloljetne djece. Jedino kad stignu jagode, gljive, to mi je sve. Što kažeš, prodao mi tako o tome. A muž misto nije išao neđe po Nemcama, išao, ali nikon plati 20 maraka. Jedno ovdje jednom babku osija, preprošle godine, za 5 maraka. Pokojni Slobodankin muž uzaludno je pokušavao naći posao, jer bez davanja mita nije bilo šanse. U rudniku kad je tražio posao, tražilo smo 5.000. Uprkos teškim uslovima u kojima žive, Slobodankina djeca su primjerna u školi. Kćer Nataša se 2 godine bavi atletikom, a osvojila je čak 6 medalja. Prvu medalju sam zadjela u plinjavalu. To sam išla na 600, pa sam išla na 5000 metara. To mi je bilo prvenstvo Bosne, treća sam. Ima me prvo mjesto Prijedor, ima me drugo mjesto Doboj, treće mjesto Doboj. Za vrijeme Ramazana ovaj je slučaj na Facebook stranici Regija Doboj vijesti primijetio Sabahudin Sinanović iz Doboje Juga. Odmah je odlučio da svoj prvi poklon za Bajram odnese upravo Slobodankinoj porodici. Ja ne vidim tu razlike, apsolutno, da li je to čovjek pravoslavne vjere, katoličke ili bošnjačke vjere. Ja samo jednostavno hoću da vidim onaj kome u ovom momentu najpotrebnije i gdje ja mogu reagovati. Mene u suštini ne interesuje te granice, razumijete? Sabahudin je ovu porodicu obradovao sa prehrambenim namirnicama i obućom, ali glavni problem Demonjića je dom, jer i kuća u kojoj žive nije njihova. I želio bi svoj dom i u sobu da smog doje svog druga. Sabahudin je obećao Slobodanki da će se potruditi da pokrene humanitarnu akciju izgradnje kuće za ovu porodicu, a tomu ne bi bilo prvi put. Zašto to radi? Možda sam ja nekad bio u ovoj situaciji kao što je nažalost ova porodica Slobodanke zajedno sa svojom djecom. Sabahudin je jutros nakon Bajram namaza upitao efendiju da li on svoju bajramsku hediju, poklon, može dati ljudima druge vjeroispovijesti. Duplo ti se piše, bio je direktan hođa. Zorica Jorgić, BHT1, Dragalovci, Stanari.